Ima nas još uvijek što živimo za snove, plutamo ka bove, odniče nas more, ostala nam samo davna priča, bajka sa zidića, je ludo... Nekako tek možda u posljednjih pola mjeseca ovaj igrač dobiva zaslužene pohvale za sve ono što on donosi Hajduku. Njegovo ime svi znate, to je Ivan Rakitić. I mislim da, s obzirom da u klubu se ništa, kako da kažem, ništa spektakularno ne događa, što mislim da je u ovom periodu sezone jako dobra stvar, odlučio sam napraviti jedan video o Ivanu Rakitiću. Dakle, Ivan Rakitić je u Hajduk došao 20.7. Dakle, objavljen je pred ponoć na samom izmaku 20. srpnja. 21.7. je predstavljen na Poljudu, bio onaj veličanstven doček, zapravo ja mislim prvi doček još od Nike Krančara koji se dogodio 2005. godine. 25.7. na utakmici protiv Toršavna je predstavljen i na Poljudu, dakle prije utakmice je izašao na teren gdje su ga navijači dočekali pljeskom i ovacijama, a 1.8. u uzvratnoj utakmici protiv Toršavna je debitirao za Hajduk. Ali sad ćemo se malo vratiti u prošlost, uoči samog njegovog dolaska, pa i kada je tek došao. Bilo je, naravno, s jedne strane oduševljenje, jer jedno tako ime dolazi u Hajduk, legenda Barcelone, legenda hrvatske reprezentacije, legenda Sevilje, i to je sve onako malo djelovalo nerealno, jer u tom periodu si imao u ekipi Livaju, Rakitića, Perišića, i to je onako stvarno izgledalo super da su takva imena u Hajduku. No ipak, oko Rakitića bilo skepse. Bilo je priče kada se spominjalo da će on doći, kao svi su bili uvjereni da on neće doći, pa kao zašto bi Rakitić došao u Hajduk, on je predobar za Hajduk, nema on šta biti u Hajduku, u Saudijskoj Arabiji ima 15 milijuna eura. Međutim, kada je došao, onda se naglo promijenila ploča, da je on prestar, da je u pola godine u Saudijskoj Arabiji totalno opao, da on neće biti pojačanje za Hajduk, da zatvara mjesto mladim igračima, što naravno nije istina, jer mi takvog igrača nemamo na njegovoj poziciji od mladih, jeli, da može to pokriti na taj način. U konačnici sad imamo jedan već uzorak utakmica, praktično je prvi kvartal prvenstva završen, odigrane su i ove utakmice u Europi, nažalost neuspješno, ali sad nekakav trend koji imamo kod Rakitića nije onakav kakav je možda bio kod nekih prijašnjih veterana koji su dolazili u Hajduk, da bljesnu prve dvije, tri utakmice i onda se ugase. Naprimjer, to je bio Gigi Foje prošle godine. Ovdje je drugačiji slučaj, gdje Rakitić nije bljesnuo sad te prve dvije, tri utakmice, već se malo i tražio, ali onda što odmiče vrijeme dalje, on je sve bolji. Ako pogledamo SofaScore, Livaja je najbolje ocjenjeni igrač Hajduka što se HNL-a tiče, to je 7,68. Na drugom mjestu je Abduli Sanjan sa 7,25 i treći je Rakitić sa 7,18. Ako uzmemo obzir da je Bamba odigrao koliko? Dvije utakmice. Ne znam koliko se to može uzeti u obzir, tako da praktično, ako uzmemo količinu utakmica koja je odigrana, Rakitić je drugi najbolji igrač momčadi. Motor ekipe u sredini. I sad, ako pogledamo i podatke o ocjenama, dakle, niti jedna njegova ocjena u ovih 8 utakmica HNL-a ne ide ispod 6,8 što se tiče SofaScore-a. Belupo 7, Lokomotiva 6,9, Varaždin 6,9, Istra 6,8, Osijek 7,2, Dinamo 7,2, Gorica 7,9 i Rijeka 7,5. Dakle, imamo onako uzlaznu putanju i nadamo se svi da će to se nastaviti. Što se tiče još nekih stvari oko važnosti Rakitića za momča Hajduka, puno više je on na lopti nego, na primjer, Krovinović. Evo usporedbe radi, mislim puno više. Više, ajmo reći. U prosjeku Rakitić ima 72,6 dodira po utakmici, Krovinović ove sezone ima 56,8, a išao sam onda tražiti i od prošle sezone. U prošle sezoni je Krovinović imao 55,3. Dakle, tu smo sad onako dobili jednog veznjaka koji puno više lopti ima u svojim nogama od Krovinovića,
Ali isto tako mislim da je puno konkretniji od njega i dobar što se nas tiče u ofenzivnom dijelu. Ima 85% točnih dodavanja. Od toga 94% točnih dodavanja je na svojoj polovici. Što će reći da on kad ima loptu na našoj polovici, to je kao u sefu. Sigurna, a naravno da kad je na protivničkoj polovici ima više rizika. Ono gdje je on unaprijedio našu igru je da imaš još jednog veznjaka koji je otporan na pressing i koji ti ono donosi u fazi napada ono što niti jedan veznjak nije do sada donosio. Mi smo prethodnih godina, koliko god Krovinović bio meta kritika, mi bez njega nismo mogli, a to se najbolje vidjelo u utakmicama možda protiv kvalitetnih momčadi koje kada su striktno markirale Krovinovića, Hajduk je bio ugašen na terenu jer lopta do Livaja nije nikako mogla dolaziti, a sada je malo drugačija situacija jer imaš dvojicu takvih igrača. I Rakitić i Krovinović, vidjeli ste sad i protiv Rijeke, ako se Rijeka više bazira na Rakitiću, imaš Krovinovića. Naravno da on možda, ne znam, nije u napadačkom dijelu donio onoliko koliko smo htjeli, ali isto tako, kad je lopta kod njega, znaš da neće biti nepotrebnog bunarenja, ako ništa, i ta lopta prema nazad ili prema boku, znači da je lopta i dalje u posjedu. Ovako je bio slučaj ako Krovinović bude sam, markiran, a lopta dolazi do drugih veznjaka koji nisu toliko kvalitetni u posjedu, onda to vrlo brzo završi s gubitkom posjeda. Mislim da je s te strane puno lakše sad i Livaj igrati, što se vidi, a nekakav konkretni učinak od Rakitića zapravo imamo samo u jednom asistu. Sad kad bi gledali suhe brojke, on je asistirao sigurno za pogodak protiv Gorice, ali mislim da evo, svi su isto sad da govorimo o Krovinoviću, pljuvali su ga i kritizirali jer nema asistencija, nema golova. Evo, Rakitić ima jedan asist, a svi vidimo da je odličan, da ne trebaju golovi i asisti da bi to nama bila potvrda da je Rakitić kvalitetan za Hajduk. Mislim da Rakitić se jako dobro uklapa i u ovo što ga Tuzo želi igrati, dakle od zadnje linije, sad se polako tu stvara kostur ekipe u tom dijelu s igračima koji su izrazito dobri u igri nogom, počevši od vratara koji je tu krucijalan, Lučić, Prpić, Rakitić, Krovinović, još kad Sigur dođe na desnog bočnog, to će biti, ja mislim, iznimno kvalitetno. Ono što je bila bojazan oko Ivana Rakitića, ne radi njega samog, nego bilo je riječi da mu, ja sam cijelo ljeto govorio da fali zadnji vezni uz Rakitića. Međutim, Gattuso je odlučio upariti Rakitića i Krovinovića i to na prvu ne zvuči baš kao najsretnije rješenje. Uvijek je bilo pitanje kako će to biti sa protivničkom tranzicijom, hoćemo li mi to moći braniti i slično. Međutim, evo, do sada stvarno nemamo toliko problema. Možda u samom početku i ona jedna situacija protiv Dinama. Ali općenito te protivničke tranzicije prilično solidno branimo. Naravno da ima dosta i do toga što Rakitić i Krovinović su odgovorni igrači i kao što je Gattuso rekao, nisu to igrači koji će ti završavati tako često pred protivničkim 16-tercom. Samim time obojica će ostati na svojoj poziciji i naravno da će protivniku biti lakše prodati tu kontru. Ali ipak, i kad se Rakitić gleda na terenu, on, i kad protivnik ide u tu tranziciju, on na inteligenciju, postavljanjem, to zna smiriti, napravi koristan faul, naravno smiri protivnika dovoljno dugo da mu suigrač dođe u pomoć i s te strane ga je fantastično gledati. Osim na terenu, naravno da Rakitić donosi van njega, on je vjerojatno najveće ime koje je igralo u Hajduku što se tiče CV-a. On je jači od Perišića, mislim da je to jasno. Ali svi kažu naravno da je tu i pristup prema suigračima, osoblju kluba bitno drugačiji, otvoreniji, prijateljski. To sad je naravno od osobe do osobe i ne možeš ti sad, kako da kažem,
Vjerojatno je Rakitić otvorenija osoba svakako od Perišića. I zašto sad spominjem Perišića? Naravno da je on prošlost, ali to je nužno u ovakvom videu jer svi govore Rakitić nam je donio sve ono što smo očekivali od Perišića. U neku ruku je. Meni taj dio oko toga je li neko dobar, loš kao osoba, to meni ne igra ulogu dok je netko pozitivan utjecaj na slačionicu. Ja sam iskreno očekivao pred kraj prošle sezone da će lideri Hajduka u ovoj sezoni biti Perišić i Uremović. Uremović to je, vidite i po nastupima i po stavu na terenu i van njega, vidite i po izjavama koje on daje, dok nažalost s Perišićem ispalo kako je ispalo. I meni je sad zanimljivo kad se vratimo tamo, kad je Gattuso tek došao. Svi su očekivali da će Gattuso srezati Livaju, a dogodilo se upravo suprotno. Ne da je Gattuso srezao Livaju, već je Livaja procvjetao pod Gattusom i to mi je isto tako jako drago. Ja nikad nisam želio govoriti protiv Livaje, zato što jednostavno sam jako subjektivan oko njega. Želio sam da dođe na ovu razinu, a jesam li vjerovao u 5. mjesecu da će Livaja ovoliko se posvetiti, smršaviti i doći na ovu razinu, ja bih vas lagao. Ali evo, nadao se jesam i evo, hvala Bogu, došlo je do toga. Da se vratimo na Rakitića. On je jako važan i što se tiče percepcije Hajduka kao kluba. Vi ste vidjeli da on daje ove intervjue po domaćim medijima. To je dobro. Ali on daje intervjue za Kicker, za španjolske medije. Sad je, ja mislim, bio u nekom stranom podcastu opet. I on ti reklamira klub plus njegov Instagram, koji ja ne znam koliko ima milijuna pratitelja. Poslije svake utakmice tu je objava, poslije svakog treninga tu je story. I to je korisno za klub. Naravno, da se vratim na onaj svoj video kada sam govorio o rezultatu kao najvažnijem mjerilu za nas kao klub. Takve stvari, poput ovoga što radi Rakitić, su fantastične. Ali su one kratkoročne. To nam daje prepoznatljivost, ali kratkoročno. Da bi dugoročno bili prepoznatljivi, nama je potreban rezultat u Europi. Kojeg, nažalost, nemamo. I ove godine smo se osramotili u Europi. Ono što još se čini kao jako dobra stvar je utjecaj Rakitića na mlade igrače. Osim što je naravno sad Jan Krovinović bolji uz njega. Isto tako se čini da nekako djeluje da i ti mladi igrači koji igraju uz Rakitića, evo na primjer Prpić u zadnjoj liniji, da im je naravno lakše uz njega. E sad, on ima 36 godina, on je potpisao ugovor 1+1, dakle bez ikakve fige u džepu, bez klauzula ili ne znam čega. Mi smo u ovoj fazi prvenstva dosta ovisni u nekim segmentima o njemu. Hoće li on iduće sezone biti na ovoj razini, to je jako teško govoriti. Ono što je pozitivno je da on nije prošao Gattusove pripreme. I njega u siječnju čekaju zapravo prve Gattusove pripreme, nakon kojih bi on zapravo trebao biti još bolji u nekom perfektnom svijetu. Hoće li se to dogoditi? Naravno da ne znamo. Ali da sad idemo prema kraju i da zaključimo, ovo je primjer da možeš dovesti veterana i da ti taj veteran može biti izrazito koristan. Naravno da nećeš ekipu bazirati na veteranima, to bi bilo pogrešno, ali ako ubodeš pravog, kao što je sad to Rakitić, onda je vidljivo koliko on znači za ekipu. Ali ne samo na terenu, već ponovit ću, ako ubodeš i karakter kakav je Rakitić van terena, on ti onda donese i tu pozitivnu vibru u slačionici, donese ti i vjerojatno nešto i kod mladih igrača, a i kod trenera, jer ako vidiš da, ne znam, sad bubam, da jedna takav igrač poštuje sve što trener kaže, ti moraš jednostavno šutiti i raditi. Jer ako Ivan Rakitić nema, karikiram, ako Ivan Rakitić nema ništa za reći Gennaro Gattuso i slaže se sa svime što on radi, ko je tu
još da kaže nešto drugačije, ako razumijete moju poantu. Evo, ovo je video Ivanu Rakitiću. Iznimno mi je drago što je tako nekako tiho došao u Hajduk. Neću reći tiho jer naravno da je dobio doček, ali nije bilo sad nekakvih zazivanja, niti očekivanja da će on doći u Hajduk. Jednostavno se sve izdogađalo u 15 dana, zahvaljujući njegovom kumu, zahvaljujući pa i Nikoli Kaliniću i zahvaljujući naravno Tomiju Mamiću koji je podigao visinu svog sponzorstva što se Hajduka tiče. I zato, kako god završila ova sezona što se tiče rezultata, mislim da imamo ipak privilegiju gledati ovakvu jednu klasu koja za našu ligu je i dalje igrači pol. I to je to. Vi svoje mišljenje kao i uvijek napišite u komentarima, a ja vas sve pozdravljam do idućeg videa.